Završen je preko 1,5 milijuna eura vrijedan projekt dogradnje i rekonstrukcije luke Podvorska u Crikvenici. Korištenje dodijeljenih individualnih spremnika za komunalni otpad doživjelo određeni otpor na zametu. Krčki most danas slavi 44. rođendan. Otvoren je 19. srpnja 1980. godine. Prirodoslovni muzej proslavio 10 godina djelovanja u Kaštelu Zrinskih u Brodu na Kupi. Vrijeme sutra promjenjivo oblačno i nestabilno, mjestimice s jačom kišom te lokalnim pljuskovima s grmljavinom koji mogu biti izraženiji. Završen je preko 1,5 milijuna eura vrijedan projekt dogradnje i rekonstrukcije luke Podvorska u Crikvenici. Luka je otvorena simboličnim presjecanjem vrpce i nastupom klape Sveta Jelena iz Dramlja. Rekonstrukcija i dogradnja luke Podvorska još je jedan od uspješno završenih i realiziranih projekata koje je vodila Županijska lučka uprava Crikvenica nakon projekata dogradnje luke Crikvenica, Selce i Perčinu Jadranovu. Ovaj projekt odvijao se u dvije faze. Prva faza obuhvaćala je rušenje postojećeg gata u dužini od 160 metara i gradnju novog zamjenskog gata, te gradnju novog gata u dužini nešto malo više od 80 metara. Radovi su financirani sredstvima Primorsko-goranske županije, Ministarstva mora, prometa i infrastrukture, te Županijske lučke uprave Crikvenica. Mislim da smo primjer dobre suradnje ministarstva i naših lučkih uprava i same županije. Mi smo ovdje dodali malo sredstava na sredstva ministarstva, oko 320 tisuća eura, i dobili jedan novi parter ovdje ove luke. I kad gledate sve u našu obalu, doslovno svi lučica i luke županije na otocima i u priobalju, zapravo je to jedna nova vizura i potpuno mijenjamo izgled naših turističkih mjesta. A nastavak je to ulaganja u luke i rive na hrvatskoj obali. Ta vrijednost tih svih projekata je preko 400 milijuna eura diljem cijele hrvatske obale. Mislim da je to jako dobro. Mi smo zemlja koja je okrenuta moru, živi od mora, i ovakvi projekti nisu samo sigurnost u luci, nisu samo novi vezovi, nego su lice i naličje svakog primorskog mjesta ili bilo grada, bilo da je na otoku ili u priobalju, tako da sve skupa ovo sad izgleda puno ljepše i ugodnije. Dogradnjom i preuređenjem luka Podvorska dobila je 30 novih komunalnih vezova koji su na našoj obali nasušno potrebni. Ovo projekt koji osigurava dodatne komunalne vezove za koje postoji velika potražnja, i znamo da je na obali uvijek problem sa komunalnim vezovima, i u tom smislu jest vrijednost i snaga ovog projekta. Ono što je značajno istaknuti za ovaj projekt, što je luka Podvorska najveća luka kojom upravlja Županijska lučka uprava Crikvenica, koja u ovom trenutku ima nešto više od 330 isključivo komunalnih vezova namijenjenih gospodarstvu i lokalnom, odnosno domicilnom stanovništvu. Crikvenička lučka uprava ima spremne i nove projekte, izgradnju obalnog zida u luci Jadranovo te dogradnju i rekonstrukciju luka Omorika i Črni mul, kojima će se osigurati dodatni komunalni i nautički vezovi. Ministar Butković se također osvrnuo na poteškoće koje su zatekle hrvatsku kontrolu zračnog prometa. Operativno sve radi, ali u tom administrativnom programu koji koriste došlo je do određenog kvara i tu sada nije nikakav kibernetički napad, nego je kvar u tom programu, i to sada, naravno, to je šira priča i vidjet ćemo kad će se to riješiti, ali operativno je sve u redu i normalno funkcioniranje Hrvatske kontrole zračne plovidbe i svih njihovih operacija koje one rade nije dovedeno u pitanje. Radovi na Cresu privedeni su kraju. Održan je obilazak nove rekonstruirane ceste DC100. Završili smo obnovu 6 km, od toga 2 km izvanrednog održavanja, a 4 km rekonstrukcije. Jer je činjenica da je ova dionica državne ceste D100 koja ide do Cresa u lošem stanju, i Hrvatske ceste sukladno tome projektiraju i naravno pripremaju i projekt za dalje. Raspisano je novih 4 km rekonstrukcije izvanrednog održavanja ceste DC100. Prethodna širina trase je bila
5 metara, 5,5. Proširili smo na propisne širine, na dva vozna traka, svaki od 3 km, na bankinu, bermu, sve što jedna suvremena državna cesta zahtijeva. Vrijednost investicije je više od 4 milijuna eura. Mislim da je to dobro, jer ovaj projekt je jako bitan i za Cres, ali i za Lošinj, budući da dio turističkog prometa, ali i domaćeg stanovništva koristi ovu dionicu, odnosno ovu trajektnu liniju. Idući radovi očekuju se u listopadu. Mi smo ugovorili 1,6 km treće trake i naravno priključka za Merag. Ponude za ovu dionicu nastavka ovih 4 km se otvara 8.8. Tako da ćemo u jesen početi i na ovom dijelu i na dijelu Merga, budući da je turistička sezona. Plan za tu dionicu je da se završi u roku od 12 mjeseci, od godine dana. I onda nam ostaje ova praktički najgora, ali je projektno bila najzahtjevnija, tako da nam je ostala za na kraj, gdje počinjemo rješavati imovinsko-pravne odnose. Samim time cijela državna cesta u području otoka Cresa biti će sigurna za odvijanje prometa. Uskoro počinju i radovi na državnoj cesti kroz Mali i Veli Lošinj. To je projekt nešto više od 7 milijuna eura, tako da smo evo i na otoku Cresu i na otoku Lošinju prisutni. Na području mjesnog odbora Zamet od 1. srpnja uspostavljen je novi sustav prikupljanja otpada u više stambenim zgradama, no ne teče sve glatko. Imamo jako veliki otpor korisnika i imamo velikih problema nepropisnog odlaganja otpada i devastacije opreme i spremnika, što nije bio slučaj u ranijim područjima gdje je do sada uveden takav sustav. Kako nam kažu djelatnici čistoće, na drugim područjima je također bilo određenih poteškoća, ali samo u prvih 10 dana Zamet je ipak postao specifičan, dolazi i do devastacije spremnika. Bacanjem većeg kapaciteta vreće koja je, mislim, do 30 litara je predviđena, oni bacaju ne samo 100 litara i onda samim time uništavaju prostor za odlaganje otpada i s time sprečavaju druge korisnike da ubacuju otpad. I onda se dešava da se baca otpad okolo, a imamo uvijek i treće osobe koje jednostavno iskorištavaju situaciju pa samo odbace i oduča. Najčešće je to ubacivanje većih vreća od maksimalno dopuštenih 30 litara. Zbog velike težine, znači, ili zbog velikog kapaciteta, on se nabija i samim time se savije. Kad se on savije, on više ne da mogućnost daljnjeg otvaranja. No ima i onih koji namjerno ubacuju stvari u krivi spremnik. Jastuke velike, cipele, staklene boce, velike staklene posude, mada imaju plastiku do tu da mogu slobodno odvojiti. Da li je to iz dešpeta namjerno ili jednostavno naučeno je kako i prije ne odvajati pa samo bacaju sve što mogu. Evo sad malo prije nekih sat vremena, gospodin je punu vreću stakla bacio unutra, a posuda za staklo mu je doslovno tu. Zabilježeno je i jedno vanjsko oštećenje spremnika nepoznatog počinitelja, no trenutno jedan od većih problema je i parkiranje vozila ispred spremnika, što onemogućava pražnjenje istih. To nam je sad jedan od najvećih problema. Razumijem da je teško doći do parkirnog mjesta, da je situacija takva da ima više vozila nego što bi trebalo biti, ali molio bi da se uzme obzir. Mogu biti preko noći, samo da u 6 ujutro maknu se, otparkiraju tako da mi možemo napraviti svoj posao. Zamolili su iz čistoće na suradnju za što bolju uslugu. Naši djelatnici pokušavaju više puta u toku dana, što znači smanjuje njihove mogućnosti skupljanja otpada na drugim položajima i vraćaju se po drugi dan, možda čak i treći dan, i samim time spremnik se napuni i dolazi do zapunjenosti spremnika i onda onemogućuje bacanje otpada. Tako da apeliram na sve građane. Zabrinjava i podatak koliko građana nije preuzelo svoj jedinstveni ključ kojim se otvaraju spremnici, ali i vrši naplata. Zaključno s današnjim danom još 320 korisnika nije preuzelo ni ključeve i onda se postavlja pitanje gdje ti korisnici odlažu svoj otpad. Oko 3200 korisnika je preuzelo ključ i prilikom preuzimanja dobili su uputstva kako se koriste spremnici, a uputstva su i na samim kontejnerima. Ovo je ključ koji ste dobili kao korisnik. Stavlja se u bravu. Brava je malo na koso. Sačekala se sekunda, dvije da vas registrira. Okrenete ključ na 180 stupnjeva. Opet na nulu. Otvorite poklop. Obavezno se poklop otvara do kraja. Ubaci se otpad, maksimalno 30 litara. I zapo-
zatvori se, to je to. Pokazali su nam djelatnici još jednu od grešaka koju čine korisnici. Mada tu su uputstva, sva uputstva pišu tu. Korisnici kad stavljaju ključ, začekaju, okrenu do kraja, naprave ovo i ubace vrećicu. Taj spremnik je onda neispravan. Znači, obavezno je otvori do kraja. Onda se čuje ovaj klik. Tako je, klik, on u biti napravi taj ciklus, otvori se, zvuče se ključ. Zbog novo nastale situacije i povećanog nezbrinutog otpada, djelatnici imaju dodatnog posla. Djelatnici komunalnog društva Čistoća kontinuirano, odnosno svakodnevno, obilaze sve lokacije i po nalogu komunalnog redarstva se uklanja taj nepropisno odloženi otpad, upravo kako bi se omogućio bolji standard za naše korisnike. U ulici Braće Bačić postoje 4 eko otoka, a na licu mjesta smo se uvjerili u situaciju. Auto parkiran ispred otoka i gospođa koja prolazi kraj dva otoka s vrećicom miješanog komunalnog otpada kojeg uzima sa sobom u vozilo. U Centru za posjetitelje Poklon na Učki dodijeljeni su prvi paketi ugovora nedavno zaključenih poziva Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Tu ćemo danas dodijeliti dio ugovora od ukupno 26, za prve polovica 13 za ove parkove, prirode i nacionalne parkove. Smo iskoristili priliku da vam kolegiju da to dodijelimo, isto tako za Smart City, za gradove i općine s područja Primorsko-goranske županije. Što se tiče javnih ustanova vezanih uz parkove prirode i nacionalnih parkova, odnosili su se na neposredno sufinanciranje projekata koji doprinose održivosti posjetiteljske infrastrukture. Fond sa resornim ministarstvom zaštite okoliša zelene tranzicije sufinancira i potiče i ovaj sada natječaj koji je za posjetiteljsku infrastrukturu u ukupnom iznosu od 1 milijun eura je samo jedan od nizu tih natječaja koje smo dosadašnjeg godina imali za posjetiteljsku infrastrukturu, ali isto tako i Smart City. Ja vjerujem najprije na dobro zaštite naših najvrijednijih resursa, to pod jedan, a onda pod dva isto tako u svrhu unapređenja uvjeta i kvalitete života svih ljudi koji su ovdje, ako tako mogu reći, u svim tim parkovima i domaći. Domaćin se u ime svih ustanova zahvalio na dodijeljenim sredstvima. Ova sredstva će nam pomoći da realiziramo naše projektne aktivnosti koje su nam vezane za izgradnju nove i obnovu postojeće infrastrukture na korist naše zajednice i svih posjetitelja koji dolaze u naša zaštićena područja. Park prirode Učka povijesnog je značenja za ovaj kraj, napomenuje župan Komadina. Mi smo fosilna županija. Nismo, ne po meni, mislim, nego po gorivima. Naime, kod nas se događaju svi ovi projekti državni, znate i sami, LNG, JANAF, rafinerija, ali to ne znači da nismo osvješteni zeleno i promišljamo zapravo održivost. I imamo i nacionalni park Risnjak. Naglasio je Komadina i bioraznolikost županije i apelirao na izgradnju doma na Snježniku. Drugi dio poziva odnosio se na jedinice lokalne samouprave za projekte pametnih i održivih projekata u prometnom sustavu, digitalizaciji javne uprave te uz klimatske promjene i zelenu tranziciju. Mislimo da je promet i prometna rješenja također jedna od velikih stavki, nama pogotovo gradovima na otocima gdje smo skučeni s prostorom, i u tom smislu evo najveći naglasak dajemo na to da rasteretimo prvenstveno povijesnu jezgru grada Raba, ali sve one ostale kapacitete i parkirališnog dijela. Ugovore o financiranju na poklonu su preuzeli uz gradonačelnika Raba i čelnici Čabra, Jelenja i Vinodolske općine. Krčki most danas slavi 44. rođendan. Otvoren je 19. srpnja 1980. godine. Do osamostaljenja Hrvatske službeno se zvao Titov most. Krčki most, jedan od najimpozantnijih objekata naše prometne infrastrukture, sastoji se od dva armirano-betonska luka koji iz kopna i Krka vode do središnje spojnice otočića Sveti Marko. Veći od njih prema obali, dug 390 metara, u vrijeme izgradnje bio je najveći takav luk na svijetu. Projektirao ga je Ilija Stojadinović, a tvrtke Mostogradnja i Hidroelektra izgradnju su počele 1976. godine. Otvoren je 4 godine kasnije. Od špilja, krškog podzemlja i šuma, pa sve do neba. Prirodoslovni muzej Rijeka u Kaštelu Zrinskih u Brodu na Kupi obilježio je 10 godina rada.
Za tu lokaciju je zaslužan Petar Zrinski, koji ga je postavio još 1651. godine na ovo mjesto. Mjesto koje broji svega 170 stanovnika. Unatoč tome, brod na Kupi može se pohvaliti najboljim muzejem u Hrvatskoj. Ovamo trebaju doći svi iz Hrvatske vidjeti što to Hrvatska ima, s čime možemo biti ponosni i kolika je bio raznolikost na području naše domovine. A pohvale kreću sve od 2014. godine, preseljenje muzeja u novi prostor. Samim time cijela postava muzeja mijenjala se iz temelja. Da, sad imamo novi stalni postav, divljina sa pogledom na more, koji se proteže na tri kata. Dok se u podzemnom dijelu muzeja nalazi jedan od 8 interpretacijskih centara na području županije, putevima Frankopana. Frankopani su bili vjerojatno više od nas povezani uvijek sa prirodom, a isto tako i njihovi Zrinski, s obzirom da se nalazimo u Zrinskom kaštelu, dakle to su dvije obitelji koji su zaista ostavili ovdje pečat. Kroz raznoliku postavu muzeja prikazan je frankopanski suživot s prirodom. Prvi kat muzeja tako čini šuma, drugi planina, a treći nebo. Mislim da je nekako sukus cijele te priče da su oni prirodu jako cijenili. A da bi se iskazao njegov značaj, tu je i kruna muzeja, prostor neba koji je predviđen za privremene izložbe. Prolazite kroz jednu barijeru gdje vas podsjeća koje su sve biljne i životinjske vrste ili izumrile ili im prijeti njihov potpuni nestanak. Na godišnjoj razini muzej obiđe 10.000 posjetitelja. Naši posjetitelji provedu najmanje 40 minuta u obilasku i kasnije u multimedijalnoj dvorani, u dnevnom boravku. Mislim da su brojke i stalnog postava izuzetno visoke. Posjetitelji Gorskog kotara su posjetitelji i stalnog postava, pa to je jedna simbioza. Ono po čemu je zaista jedinstven su djelatnici koji ovdje rade, koji iz dana u dan pronalaze nove načine kako unaprijediti i broj posjetitelja i suradnju sa zajednicom. A da nebo postane jedina granica, baš kao i u ovom muzeju, potrebno je uložiti puno rada, truda i ljubavi. Deset ekipa sastavljenih od amaterskih i profesionalnih kuhara ove subote u Vinkuranu natjecat će se u pripremi najboljeg brodeta. Riječ je o manifestaciji Morski pjat koja započinje oko 18 sati i traje do kasno u noć. Centralno mjesto događanja bit će Lučica Vinkuran. Biće stvarno jedna napeta utrka. Vinkuranci kao dobitnici od prošle godine su se stvarno već danima se pripremaju i pripremili su se dobro, tako da bit će teško im obraniti s obzirom na to da je velika konkurencija, ali evo, vidjet ćemo ove godine, stvarno će biti napeto. Natjecanje će zasigurno biti vrlo zanimljivo jer su organizatori osmislili i bogate nagrade. Tako imamo nagrade za prva tri mjesta, naravno koji svake godine, te ove godine imamo dvije nove kategorije nagrada. Dakle, bit će nagrada za najbolje na svjetskom kapulu i bit će nagrada za najtrijezniji tim. Što se najviše ocjenjuje kod kuhanja brodeta? Pa kod kuhanja brodeta se prvenstveno ocjenjuje konzistentnost, okus, naravno da li je kapula dobro zdinstana ili nije. Ima više faktora, ali generalno evo, imamo stručan žiri koji ne smijemo otkriti do same fešte, s obzirom na to da ne bi bilo podmićivanja. Par faktora koje su najbitniji u cijeloj priči, tako da žiri je stvarno stručan, ljudi su s mora, puno puta su jeli dobro brodet i znaju šta bi trebalo ocijeniti. U sklopu Brodet Cupa 2024. planira se besplatno podijeliti više od 300 porcija brodeta. Ove godine isto možemo reći tradicionalno nastupa Klapa Škerac Medulin. Oni će sa svojim repertoarom uveličiti tu našu feštu. Svako ko je morski repertoar, ljudi će se dobro zabaviti, već znaju njihove pjesme. Te nakon njih zabava do kasnih jutarnjih sati uz DJ-a. Manifestacija je postala nezaobilazni događaj za sve gurmane i ljubitelje morskih specijaliteta jer nudi jedinstvenu priliku za uživanje u bogatoj ponudi svježe pripremljenih jela iz mora. Kroz ovu manifestaciju nekako pokušavate sačuvati tu tradiciju. A tako je Brodet Cup, evo ja pamtim od malih nogu kako je Brodet Cup bio u Medulinu. Na neko vrijeme je bio stao, sad pokušavamo to oživiti, nadam se da uspijevamo. Mislim da nam je ovo treća godina Brodeta. Prošle godine smo imali Brodet Cup po svim mjestima općine, isto je bilo vrlo uspješno. Pogotovo za naše turiste koji su dolazili, probavali su to naše tradicionalno jelo i bili oduševljeni.
Manifestacija Morski pjati, Brodet Kup, ujedno je i prilika za druženje, učenje novih recepata, uživanje u glazbi i ljepotama Vinkurana. Organizatori događaja su Turistička zajednica općine Medulin i Športsko ribolovno društvo Vinkuran.